Rafaelo torta sa malinama sastojci potrebno je 1 pakovanje korica za rozen tortu 1250 ml mleka, 12 kašika šećera, 4 kesice pudinga, od kokosa 200 gbele čokolade, 250 g mragarina, ukus vanile, 500 ml slatke pavlake, 100 g kokosa, 300 g malina priprema, prvo ćemo skuvati puding od kokosa. U mleko dodamo šećer i kad provri zakuvamo puding. U topao puding dodamo 200 bele čokolade i mešamo dok se ne otopi. Ostaviti da se dobro ohladi. U hladno dodati margarin, umutiti i dodati kokos. Zatim umutiti slatku pavlaku. Uzeti rozen korice i filovati filom od kokosa s oko 4 kašike i u tankom sloju premazati slatkom pavlakom ponoviti postupak na prve tri kore, a na četvrtu plus preko slatke pavlake rasporediti maline koje smo dobro iscedili. Zatim do kraja nastavljamo postupak fil, pa slatka pavlaka. Zadnju u koricu premazati tankim slojem fila, pa od ozgo posuti kokosom po želji ili celo ukrasiti slatkom pavlakom. Torta mora da odstoji preko noći da bi korice lepo upile. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.